Oca i Sina i Duha Svetoga. Ja sam po imi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Prvo, hvala što ste me pozvali. Lijepo od vas. I na prilazu ovoj impresivnoj dvorani, impresivno zato što je ovo mala općina, u dijelu Hrvatske u kojem kvadrat kuće ili vikendice nije 3.500 eura, ovakve stvari strše po dobrome. Vide se i pokazuju kako se radi i kako se razmišlja. Načelnik je rekao da je bio jedini kandidat. I podsjetio me odmah na jednog mog prijatelja iz drugog dijela Hrvatske, prijatelja iz djetinjstva, s jednog otoka, na sjevernom Jadranu, koji je također već godinama jedini kandidat. Politička opcija je malo ljevija, ali ne stranački je. I to je bogata općina, tamo kvadrat je 3.500 eura. I njihov proračun je, ima sad tome već dosta godina jer pratim to, bio 20 i nešto miliona kuna. 3.500, 3.000 stanovnika. Meni se to činilo strahovito puno, prije 12-13 godina. Vaš proračun je sad tu negdje na toj razini. S obzirom da inflacija nije bila velika, vi ste uspjeli u zadnjih 15 godina doći na razinu na kojoj su prije 10-15 godina bile općine s kojima se teško možete uspoređivati jer naprosto oni imaju sreću. Tamo su visoki prihodi, visoke komunalne rente, veća potrošnja i njihova startna pozicija je puno bolja od vaša. Dakle, za vaš uspjeh, za vaš rad, bilo je potrebno puno više koncentracije, rada, ne podcjenjujem time ni one dolje, ali dići proračun od 4 milijuna kuna u Rovišću je naprosto teško. I kad sam vidio ovu zgradu, prvo pitanje koje sam vam postavio je bilo, ko je to platio? Jesu li europski fondovi? To me jedino zanima. I kažete da jesu. I to je bit priče. Dakle, mi smo u Europskoj uniji, vidite valjda nakon jednog niza godina da nisu svi jednaki u Europskoj uniji, nisu imaju ista prava, nisu sve isto sluša, neke se gazi, neke se ignorira, neke se gura u stranu. Ta pravila igre i te uloge su davno podijeljene. Dakle, mi nismo unutra da bi zajedno u kolu veselo plesali i divili se ljudskim pravima i ne znam čemu šta sve ne. To je dobra stvar i to mi živimo u Hrvatskoj. Imamo svoje vrijednosti koje su u principu europske, ali nismo svi isti. Odrasli ljudi, pa ne moram pričati o nekakvim partijskim, bilo ljevičarskim, bilo desničarskim konstrukcijama. To je svijet u kojem živimo. Svijet kojim se moramo prilagoditi i što više eura iz europskih fondova iskoristimo, to će nam ostati više eura za plaće naših vijećnika, naknada naravno, za naših učitelja, profesora, medicinskih sestara, saborskih zastupnika, jer to se ne plaća iz europskih fondova. To moramo platiti sami. I zato vas želim u tome, neću reći pohvaliti, jer nisam učitelj, niti sam mentor, niti sam tutor, ali to su stvari koje prve primjećujem. Dakle, pokaži mi što imaš i odakle je to financirano. Koeficirano iz državnog proračuna. To uvijek smrdi na neku vrstu pogodovanja, katkad i političkog pushinga, ono, i vjetra u leđa, znaš nekoga, neko ti je pomogao iz tvoje stranke, to nije pravi put. Koja god stranka bila u pitanju, koja god stranka bila na vlasti. Koja god stranka bila na vlasti u Zagrebu. Europski fondovi su dobri po tome što su strahovito strogi. Jer njima je teško muljati. Moguće je, vidimo, ali jako teško. I kad se jednom opečeš, drugi put se nećeš usuditi. Zato je to i pravedan sustav koji nas uči poštenom gospodarima. A uspješne države od neuspješnih se razlikuju prije svega o tome što se pošteno i pametno gospodari, osim ako ti nije Bog podario pa si dobio nekakvu ogromnu rentu, naftu ili plin, pa ne moraš raditi ništa, to vodi u ljenost, oholost, grijeh. Bez obzira bili katolik, pravoslavni, musliman, sve to isto, dakle ljudi su isti po tim stvarima i skloni su i slabi na neke stvari. Što budemo više koristili ovo, te ta sredstva imat ćemo više za sebe, imat ćemo više i za pomoć i onima kojima trebamo pomoći u svojoj zemlji i u susjednoj državi Bosni i Hercegovini, iz koje stjecajem okolnosti, to znam, i ovdje u Rovišće došlo prije 50 godina 120 obitelji. Vjerojatno u prosjeku nisu imali jedno dijete, nego petero, šestero,
I zato je ovo mjesto obilježeno time. I sam sam, takva je koincidencija, da sam u tri dana bio u Livnu i sad sam ovdje među ljudima koji su porijeklom Ravnjaci. Moje porijeklo po ocu je iz Livna i iz Rame. Trećeg nema. Dakle, i znam da se obraćam publici koja sluša, osjeća i razumije, kad kažem da je borba za elementarna prava Hrvata u Bosni i Hercegovini, za njihova politička prava u drugoj državi, to naglašavam cijelo vrijeme, prema kojoj nemamo nikakve ambicije, a kamoli nekakve nasilne ili vojne, da je ta borba i to zalaganje naša duboka moralna obaveza, a za neke od vas i više od toga, vaše porijeklo i duše i duhovi vaših predaka. U ovim stvarima treba uvijek paziti da ne budeš previše emotivan, ali ne možeš biti potpuno hladan. I zato ovu kratku epizodu, kratko predavanje pod navodnim znacima europskim fondovima, njihovom značaju za vaš i naš boljitak, za našu snagu i neovisnost, jer što imaš više novaca, ako nisi sklon pretjeranim porocima i kokainu, jači si i neovisniji si. Tako, znate o čemu govorim. Vidim ga, vidim čim uđem u mjesto, jasno mi je s kim imam posla, Držite se, još jednom hvala na prijateljskom pozivu. Pozvani ste na potočak kod god hoćete da imate vremena. Ako nemate vremena, znači da puno radite. I s ovim završavam, zahvaljujem se i još jednom želim vam sve najbolje i samo naprijed prema uspjehu. Budite ambiciozni.